Iz kuće izaći ne možemo, a da me žene ne traže autogram, rekao je Zlatko Šebrek, koji je s gospođom Dragom Andrišević zaplesao na pjesmu Leta tri mamašče. Svidjela im se pjesma, Zlatko oduvijek uživa u plesu, pa su ga 1989. prozvali gumeni jer je dva dana plesao na svadbi. Pohvalili su ih Damir Martinović Mrle i Zoran Prodanović Prlja iz grupe Let 3. Oduševljen sam da je seksi ples prisutan kod gospodina, rekao je Mrle. Dom zdravlja u Kutini jedan je u nizu domova zdravlja koji je ostao bez pedijatra zbog uvjeta rada, kaže doktorica Tanja Pekez, liječnica obiteljske medicine koja sada mora voditi i pedijatrijsku ambulantu, a u smjeni pregleda od 70 do 80 pacijenata. Analiza stavova liječnika pokazala je da je 80% obiteljskih liječnika i pedijatara jako nezadovoljno vremenom za pregled pacijenata jer ga nema dovoljno. Pitanje je dana kad se neće vidjeti na vrijeme da se počinila neka pogreška u takvim uvjetima rada, rekla je Pekez. Ured Europskog javnog tužiteljstva u Hrvatskoj je tijekom 2022. pokrenuo 23 istrage zbog sumnje u malverzacije s EU novcem u ukupnoj vrijednosti od 313,6 milijuna eura. Europsko tužiteljstvo lani je u Hrvatskoj podignulo 8 optužnica, a 2 su predmeta u fazi suđenja. Najpoznatiji osumnjičenici su Gabriela Žalac i Tomislav Tolušić.